vi zapravo ulazite u njihov Sa, ulazimo u, u njihov borbeni raspored. Koliko možemo, koliko e, možemo. I e, oni su nama. Oni su čak upadali su njihovi diverzanti na par mjesta, oni su nam to. mi je sad zanimljivo, e, koje metode infiltracije su načina? Najus... Pa metoda je sljedeća, evo jedna, jedna metoda koju smo koristili na području glumine, sela, sela međugorje i glumina, tu smo, tu je jedan staro bilelizko naselje, bili su neki čak i bunari i tako i mi bi se javili tim postrojbama, jel' koji su nalazile se na prvoj liniji i mi bi išli naprijed. I taj baš dan kad smo put izviđali, dogodio se slučaj da kad smo se vraćali ja i Romeo Roš i uh, mi ja i Romeo smo bili, izviđali smo prema jednoj pravoslavnoj crkvi, tu je bilo jedno područje, ne znam. Ali u biti je bilo više niko većinsko tu stanovništvo, loko Čavaž gledane. I, ovaj, ali bilo napušteno, sve to bilo, ratna zona, je I, ovaj, mi smo se vraćali iz izviđanja, što smo mogli povatati, povatati. I jedan put Broving je počeo tuć po nama, naši. Šta se dogodilo? To je recimo jedna greška koja se može da u svakome. Početku ratovanja je to tako. Uči, mi smo učili sve. Znači, ja nikog nam suđujem za to danas. To je, to, to, to je tako, ali za mlađe generacije je vrlo važno. Mogu znači, predpostaviti. E, oni su na, imali smjenu, a... Smjenu su, da. Imali su smjenu, došla je druga ekipa. I ta ekipa koja je došla druga, ona je ošenila po nama. Kod Imoćana je uvijek bilo, oni prvo ošinom pa pitaju ko je. <laughs> on su vam stvarno legenda, dobro, malo mi to nije bilo, da, a ne može ti biti drago, razumiješ, nije ti drago. Ali šta ćeš, ja sličam taj bunar, jer Romeo vidio je bunar, mi smo se bacili za taj bunar, taj bunar platija, ali nas je spasio. I drži, ne daj vići, vići, dogovaraj, zove doli za pojedništvo, motorolo, i nekako su oni skužili, doveli, uu, pa šta nam niste rekli, pa kako rekli smo onim prije vama, vas, jel?